No, es subido. Vale. Mira eso, ¿vale? ¿Qué? Ajá. No me pitas, dice yo. Yes. Dale, te estoy viendo. Checa, checa. Danas radimo manifestaciju upoznajte svog pčelara. Naime, o čemu se radi. Hrvatski pčelari, šibenski pčelari, pčelar općenito imaju vrhunski proizvod hrvatski med. Hrvatski med sa područja koje je čist, koji je nezagađen, je stvarno vrhunski svjetski proizvod. I htjeli smo da upoznate svog pčelara i da to poznanstvo bude garancija kvalitete tog proizvoda. Ovdje ćemo danas prezentirati medove koje smo prikupili na području Dalmacije, isto tako preko ljeta kad selimo u Liku, koje smo prikupili sa područja Like, Udbine, Vrhovina, Mazina, Bruna i tako dalje. Biće nam drago da naše građanstvo spozna što mu je nadoknad ruke i kakvu kvalitetu je u prilici da, da kupi. Evo, pripremili smo upravo u stilu današnje manifestacije. Da je med u našem životu prisutan u svim područjima, a mi smo se opredijelili da ga prikažemo u hrani. I to u kombinaciji i sa slatkim i sa slanim. Pa onda imamo pohanu filetinu sa umakom na bazi meda, također pinčune na bazi meda sa umakom. A pored toga je i dvije slatke. Dobar je Marta, delicije medene, normalno bez medenjaka ne možemo proći, a drugo je kombinacija. Evo ispred vas su upravo medenjaci koji su rađeni od meda lokalnih naših pčelara, a zatim je tu i pjenica sa svježim sirom i medom koju smo obogatili sa malo mandarine i malo oraha. Sad što vidite, to su mali kružići pečenog lisnatog tijesta na kojem su marinirani inčuni u umaku od meda, limunovog soka i maslinovog ulja. Danas vam nas dvije spremamo piletinu koja je marinirana u medu jer danas je kao glavni sastavak med. Ovo vam je ta piletina koju smo prije marinirali u medu. Sada je stavljena u or smjesu od jaja, brašna i mineralne vode. I sad ćemo je... I sad ćemo je staviti pohad. Turističko-ugostiteljska škola Šibenik se rado priključila ovom projektu jer je med kao namirnica, a inače i svi proizvodi od pčela, od iznimne važnosti u našem svakodnevnom životu, a što može napraviti u prehrani, nastali su učenici dočarac sa sljubljivanjem meda sa vrlo neobičnim namirnicama i u vrlo neobičnim kombinacijama. Thank you.